Danima poezije u Jasnoj polja, u Mihajlovskom, koja je bila i u Indiji, na jednim susretima Ravembranta, Tagore i tako dalje. Dakle, neko ko ima iskustvo ljudskog sabiranja, saborovanja u pjesničkom smislu. Kažem, čak sam i ja zavidna, jer sve što sam u tom smislu ikad u životu pokušala, nije mi tako uspjelo. Nisam uspjela da održim to što vi održavate, evo već 38 godina. Zato to ne može biti ni zatvoreno. U mojoj mladosti pratio me jedan pjesnik, pošto sam karlovački, sisački, zagrebački džak, pratile su me pjesme kao Povratak, kao Gle malo drvo, pratila me pjesma jedna, Ranko Risojević će odgonetnuti čija je. Nisu jablani, nisu rastanci. Rastanci samo su budući sastanci, tišine i let u visine. I nisu njihove nemirne grane, mržnja ni pretnja na cesti. Jablani, jablani, vrisak su rane i međa gdje ću te sresti. Opet ćemo se sresti, nadam se da ću i ja, ako ne ovakva, ali onakva, kroz ovo recitovanje koje mi je na veliku moju radost priredila vaša sugrađanka, glumica, sa dvije meni drage pjesme iz te knjige.